Zdravo svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. Danas ću vam pokazati kako da napravite tortu u duginim bojama. Ako ste vidjeli ovo prije, a niste znali kako se pravi, sada možete naučiti. Veoma je lagano, tako da ostanite sa mnom. I imam 6 jestivih boja: roza, narančastu, žutu, zelenu, plavu i ljubičastu. I koristim sok od limuna i također šećer u prahu. Pa počnimo sa običnim miksom za tortu, samo radit ćemo sve što piše na kesici. I završili smo. Sada imamo 6 različitih boja. I dodali smo sve boje: roza, narančasta, žuta, zelena, plava i ljubičasta, ali još nismo završili. Ostavit ću 55 minuta da se peče na 170 stepeni Celzijusa kako piše na kutiji. Dok naša torta bude gotova, ja ću napraviti glazuru. I vidite tortu koju sam napravila. Vidite kako se smjenjuju te boje, kako su različite, i sada uradit ću glazuru na nju. Završili smo. Glazura još nije gotova, ali odrezat ću dio da vam pokažem efekat. I evo naše torte. Vidite kako u stvari boje izgledaju odlično, kako je moja torta u duginim bojama. Nadam se da ste uživali i da vam se svidjelo. Lajkajte, podijelite sa prijateljima, komentarišite, naravno pretplatite se na moj kanal.
da vidite i ostale videe. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećem videu. Uživajte!